Dobar vam dan, gledate Vijesti u pet. Šef sindikata vatrogasaca Mladen Magdić prozvao je Državnu upravu za zaštitu i spašavanje za loše vođenje gašenja požara na Crikveničkoj rivijeri. Smatra da je sustav potpuno zakazao te da je sreća što u tom paklu nitko nije stradao. Ranko, što prozvani odgovaraju? Pa u Rijeci su se našli vodeći hrvatski vatrogasni zapovjednici, bio je tu šef Državne uprave za zaštitu i spašavanje i odmah su reagirali na te tvrdnje sindikaliste Magdića. Oni kažu to su tendenciozne, zlonamjerne i neistinite tvrdnje. Sindikalist Magdić naime tvrdi da se prekasno reagiralo u mnogim odlukama. Oni kažu ne, sve je na vrijeme, po propisu i po pravilima struke odrađeno. Kažu bi je to klasičan primjer izvrsne suradnje na terenu u uvjetima kada nije bila moguća pomoć zračnih snaga, jer oni kažu zračne snage i Kanade odradili su tek manji segment posla. Na terenu je bilo oko 400 vatrogasaca. Dodajmo da je toga najžešćeg dana u ponedjeljak bilo 40 intervencija u isto vrijeme u Hrvatskoj gdje je sudjelovalo oko 700 vatrogasaca. Evo dijela te medijske prepiske oko jednog od najvećih požara na Crikveničkoj rivijeri u posljednje vrijeme. Dan nakon što je požar na Kvarneru ugašen, vatra se rasplamsala između čelnika sindikata vatrogasaca i Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Sustav je opet zakazao, kaže Mladen Magdić. Popuna vatrogasaca u državnu intervencijsku vatrogasnu postrojbu je trebala se izvršiti u prijepodnevnim satima u ponedjeljak, kad je sve već eskaliralo i kad su najave bile da bura neće oslabjeti do srijede. Tim činom bi se vjerojatno lakše obranile dole i kuće i šume i imovina i ljudi i jednostavno ne bi dolazilo do takve panike među ljudima i među turistima. Na Magdićeva prozivanja odmah su reagirali u Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje. Što se tiče medijskih napisa, mogu samo kazati da se zlonamjerno, neistinito ili ne znam već tendenciozno iznose kvalifikacije koje nemaju nikakve veze sa vatrogasnom profesijom i vatrogasnom strukom. Magdićeve izjave u medijima iznervirale su i vatrogasne zapovjednike na terenu. Čovjek je totalno, čak ja bih rekao da ne kažem, až bi onda bi se prozivalo, ali konkretno radi štetu često puta i ne ovo prvi put. U Državnoj upravi za spašavanje ističu da je akcija gašenja požara na Kvarneru primjer dobrog sustava i organizacije, te da je sve završilo uz nepreveliku materijalnu štetu, bez teže ozlijeđenih. Ranko, istraga uzroka požara je provedena. Što su nadležne službe utvrdile? Jesu li požari bili podmetnuti, je li riječ o nemaru ili nečem sasvim trećem? Pa sva što eter, ali i papir trpi ovih dana, najprije su se pojavile tvrdnje da su požari podmetnuti, nisu potvrđeni. A onda se izgleda ipak pronašao krivac i to u jednoj obiteljskoj kući u Bribiru. Tamo se naime po nekim tvrdnjama palio korov, po nekima smeće, ali u svemu izgleda je kumovo ipak taj ljudski nemar. Policija tvrdi da definitivno je riječ o ljudskoj greški. Evo izjave policajca. Uzrok požara nije tehnički faktor. Kriminalističko istraživanje se nastavlja u suradnji s nadležnim državnim odvjetništvom. Na terenu su osim policijskih službenika Policijske uprave Primorsko-goranske i vještaci Centra za ispitivanje, istraživanje i vještačenje Ivan Vučetić iz Zagreba.